Te moram sad to pitati. E, samo molim te kratko. E, kako je Ademi? Pa mislim da je maksimalno koliko dobro može biti da je, da je toliko. Bori se jedan sam sa sobom i, i, teško je nakon svih tih mnogo, Meni kao suigraću njegovom prijatelju prvo teško mi ga je gledati, A kamo li znači. da kako je njemu to ne mogu zamisliti. Ali eto, nakon takve karijere i svih tih borbi koje ima, na, na, nadam se samo da eto, to će još nekako ne, imam nade da će to sve dobro proći, da će ne znam. Držimo palčeve. Držimo palčeve Ari, no Demiju. Ari, uz tebe smo sport nedjeljom Je bio od prvog dana kad si krenuo sa onaj od Šibenika prema Zagrebu. One ozbiljne nogometne vode uh, uz tebe. Držimo ti te palčeve i proćiš ti to na najbolji mogući način.